Ovog jutra dok sam pripremala doručak sam odlučila s vama podijeliti jedan recept koji pravim tek drugi put, lazanje. A ono što nas je najviše privuklo je to što se ubrajaju u brzo spremna jela. Moram priznati da nisam imala vremena istraživati o njihovoj pripremi apsolutno ništa. Samim tim sam odlučila i pripremiti po receptu sa njihovog pakovanja. Prvi put kada sam odlučila pripremiti lazanje je bilo prije par dana i tada sam koristila samo dio te tjestenine. Ovog jutra ću iskoristiti skoro cijelo pakovanje sa dijelom namirnica koje su ostale. Nisam koristila tačnu količinu potrebnih namirnica sa originalnog recepta sa pakovanja. Za doručak sam odlučila iskoristiti samo ono što je preostalo od prošlog puta. Po receptu listove lazanja je potrebno staviti u kipuću vodu kako bi omekšale, a nadjev koji upravo pripremam na ulju se sastoji od sitno narezanog luka, paprike, paradajza, mljevenog junećeg mesa i začina. Osim mesnog nadjeva pripremit ću i bešamel umak koji ću također pripremiti po uputstvu sa pakovanja tako što ću lagano propržiti brašno na zagrijanom ulju i dodavati mlijeko u stalno miješanje. Moj je ovaj put ispao pregust jer nisam baš koristila tačnu mjeru, no to neće biti problem. Po receptu sa pakovanja za bešamel umak nam je potrebno 5 kašika brašna, 1 decilitar ulja, 1 litar mlijeka i muškatni oraščić. Sada slijedi slaganje listova u nauljenu posudu. Posuda treba biti malo dublja kako ne biste sebi kasnije napravili dodatni posao čišćenja šporeta kao ja. Slažemo red tijesta, red bešamela, red mesnog nadjeva, red ribanog sira kojeg je svakako po receptu trebalo biti 400 grama kao i ostalih sastojaka, no kao što rekoh koristila sam preostale sastojke od prošlog puta.
Nakon što završimo sa tim dijelom posla, lazanje ću peći u rerni na 180 do 200 stepeni oko 35 minuta. S obzirom da nam se ovaj recept opao, sačuvat ću ga u svojoj svesci na ovaj način. Dok čekamo da doručak bude pečen, očistit ću zreli čeri paradajz i smjestiti u zamrzivač. Zeleni ću ostaviti na sobnoj temperaturi kako bi u narednim danima postepeno dobili crvenu boju i samim tim bili ugodni za korištenje. Dio mrkve ću također očistiti i ostaviti u frižider za korištenje, a dio ću ostaviti za pripremu šarene salate po receptu od mame koji godinama ne mijenjam. Doručak je pečen. Prije nego je muž otišao na posao, htjeli smo završiti naš mali projekat sa slikom da spavaću sobu. Vrijeme je da napravimo okvir po ideji sa Pinteresta. Sad treba ovdje dio, ovdje ne treba, samo ovdje i ovam dva ovakva dijelića malecka, ispod samo i da udarimo i tu ekstra. I ovam ekstra. Jesi razumio? Pa ima još dva ovako. Pa šta sad? Ti da preko čitavog, jel tu? Pa ne, Sjećaš popola i tu i tu, jel? jedan bi tamo dali, jedan bi ovdje raspodijelio i znaš. Pa na sredinu ovdje, Ja. ovdje jedan, ovdje da može, ajde. Penja, iđi donesi gdje je bila na letica, ne vidjet ćeš iz te dvije, dva komada, ajde ti požuri donesi. Po 3 minuta samo.
Recimo mi dobro sječe. Idi mi Penja donesi gugan. Gdje? Pripremi. To je to. Ponosni smo na svoje projekte. U vrijeme snimanja ovog videa na pomoćnim stočićima su falile još noćne lampe, koje smo naknadno kupili narednih dana i podijelit ću sa vama naš izbor u narednih nekoliko minuta. Narednih dana smo imali gosta, moju najmlađu sestru i njenog ljubimca Zebu Mustafu. S obzirom da smo željeli vrijeme za sebe, nisam snimala tih dana. Jedno kišno podne na red je došla i priprema naše zimske salate, koju pripremam po provjerenom maminom receptu već godinama. Povrće koje smo koristili je iz našeg povrtnjaka, a skoro sav paradajz koji vidite smo dobili od muževog brata iz njihovog plastenika.
Nakon što smo zajedničkim snagama napunili veliku plastičnu posudu, sve to sam izmiješala i pripremila preliv koji sam nakon hlađenja prelila preko povrća.